Nadete, drago mi je što će vas i upoznati moja supruga. Ja sam časno majko preveo malo prije, jer sam se osobno htio uvjeriti da li je sve u kola stavljeno što smo prikupili. Nadete, kola samo što nisu stigla. A moja supruga, još sa nekim gospođama, stići će malo kasnije. Vao, gospodine gradonačelniče, vi uvijek pronađete pravi trenutak kada nama treba pomoći. Spravo su vas, moje sestre, nazvale saveznikom Svetog Josipa. Ho, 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 saveznikom Svetoga Josipa? O, to moram dobro zapamtiti, nije to biti mala stvar. Znate, Bog nam je dao samo srca i naše ruke da možemo služiti drugima. Zar ne časna majko? Da, upravo tako kako ste rekli. Samo treba biti vjeran unutarnjim poticajima Duha Svetoga koji nas usmjeruje. Pa već kada ste tako rekli da treba biti sa svojim poticajem koji usmjeruje, i upravo taj poticaj kojega nosim u sebi mi je dao ovdje, da kada sam dolazio nekoliko puta mi sam razmišljao, gledao šta bi bilo najbolje učiniti za ovu dječicu. I mislim da bi ovdje časna majka trebalo napraviti dom za ovu dječicu, jer gospodin nadbiskup Bauer dao je na svome trošku popraviti krovište za prvu godinu kad su časne došle. Ali sve je to i dalje utrošilo me i ja do nestane. Gospodine gradonačelniče, moram priznati da sam iznenađena ovim vašim riječima. Meni je to bio malo preveliki zahtjev, gospodine gradonačelniče. Pa znate, to je preveliki zahtjev. Ali ovdje se radi o našoj dječici. A dječica, to su naša budućnost i naša sreća i naše zadovoljstvo čitave ove naše države Hrvatske. Ali u tome čovjek mora biti malo i razborit, malo skroman, treba uvidjeti sve što je mogućnosti i koje su to potrebe ovdje da je bilo. Znate, već sam razgovarao malo sa nekim ljudima ovdje u gradu Zagrebu i koji su mi dali već naslutiti da će pomoći i da neće biti problema. Ali, časna majko, bez vašega blagoslova, mi to ne bi željeli početi raditi. Gospodine gradonačelniče, raduje me vaša ljubav prema djeci. Oni ne znaju što je budućnost, pa vam u ime njih unaprijed zahvaljujem. Dijelim s vama mišljenje da su djeca naša budućnost. I da čovječanstvu ništa drugo ne bi trebalo biti važnije od odgoja djece i izobrazbe mladih. Slažem se s vama. Časne imaju puno više iskustva u odgoju djece. Znate, ali odgoj djece nije samo jedna dimenzija. Dolazeći ovdje uvidio sam da časne stvarno pripremaju ovu djecu za što kvalitetniji i bolji budući život. Znate, mi ovdje dajemo materijalno, ali i to materijalno isto je u odgoju djece, tako da djeca ovdje budu čim sretnija i zadovoljnija, da ovdje mogu osjetiti i svoj novi dom. Nama je to velika pomoć. Znate onu poznatu izreku, u zdravome tijelu zdrava duša. Treba se najprije pobrinuti za normalan razvitak djeteta, a ovo je vaš prijedlog. I konkretna pomoć, tu se potpuno uklapa. Na taj način i vi sudjelujete u odgoju djece. Znate, časna majko, nisam od onih koji samo obećavaju, a da to ne izvršavaju. Pa znate, i vi ste krenuli sa dalekoga puta, od 1000 milja, pa ste došli. Tako je to počelo sa jednim malim korakom. Pa ja zato sada predlažem da mi krenemo ovim lijepim žuljkem ovdje našim i da vidimo gdje ćemo mi sagraditi taj dom za našu dječicu. Slažem se s vama. Ne sutra, nego danas. Treba odlično ispouzdanjem započeti i Božji blagoslov neće izostati. Sigurno da neće, pa krenimo da vidimo gdje ćemo taj dom i napraviti. I što ćemo učiniti? Bila stigla, dobra milost, bila stigla. Izvoli, izaberi. Hvala, milostiva gospođa. Mogu li da ti želite svoju sestru? Ma naravno, samo uzim.
Ja mislim da ste vi izvršili pravu invaziju nad ove dobre gospođe. Hvaljenici si Marija, dobre gospođe, dobro nam došli. Ne mogu vjerovati, pa vi ste izmanjali bombone od ovih dragih teta. Sestro, sve u redu. Djeca su prava djeca, bezbrižna i razigrana. Evo, uzmite sad vi košaricu, vi ćete znati prave dugu vjeriti. A, donijeli smo mi nešto vreće krumpira, brašna, malo voća, platna, još neki sitnica. Oh, gospođo Berta, i vi, drage gospođe, od srca vam hvala. Sveti Josip se za nas brine upravo preko vas. Mi vam nemamo čime uzgraditi. Neka vam dobri Bog nagradi za sve ono dobro koje ćete činiti. Pa nije to ništa, draga sestra. Djeco, idemo podijeliti ove bombone sa drugom djecom, može? Da! Česta majko, evo se upoznam. Ovo je moja supruga Berta. Drago mi je što imam priliku upoznati veliku dobročiniteljicu Karmela Božanskog srca Isusova. Dijelim istu radost od našeg susreta, časna majko Mario Terezio. Već sam puno čula o vama od vaših sestara, a sada mi je drago da imam priliku upoznati vas. Evo tako sam kratko vrijedno ovdje, a imam priliku upoznati toliko dobrih i plemenitih hrvatskih duša. Znate, časna majko, dobri Bog nekako pronalazi i povezuje slične. Ni ja ne dolazim ovdje sama. I danas je sa mnom ovdje nekoliko onih koje dijele iste osjećaje prema ove vaše dječici. Gospođa Ana, gospođa Leonora i gospođa Marija. Neka dobri Bog obilno nagradi vašu dobrotu i velikodušnost. Časna majko, već nam u istinu obila to vraća. I to po radosti koja se ne da opisati riječima. Radosti koju osjećamo kada možemo barem malo pomoći da osmih ostane na licima ove djece. Potpuno se slažem sa gospođom Manom. Mislim da se svi slažemo, gospođom Manom. Znate, svaki posjet ovdje s vašim sestrama u povjerenoj djeci ispunjava iznutra. Mislim da ne preuveličava kad kažem da ovdje zaista više prima nego što daje. Ne znam kako to objasniti. Draga gospođo Leonora, potpuno vas razumijem što želite reći. Vi darujete sa srcem, jer u ovim malenima prepoznajete Isusa. A prepoznajući njega, shvatite da je on zapravo taj koji vas daruje puno više nego što vi možete darovati njega. Potpuno se slažem. Mi ovdje dajemo materijalno, a primamo duhovno, a duhovno je vječno i neprolazno. Da, dobro ste rekli. Ljubav je neprolazna. Ona ostaje za vječnost. Plodove vaše djelotvorne ljubavi osjećaju moje sestre ovdje i djeca. Što vam drugo mogu reći, nego od srca veliko hvala. Preko vaših plemenitih i velikodušnih srca mi osjećamo kako se dragi Bog brine za nas i bdije nad našim poslanjem u crkvi i svijetu. Hvala vam što slušate unutarnje poticaje Duha Svetoga. I što činite drugima dobro. Mi vam uzvraćamo svojim molitvama. Sve naše dragi dobročinitelje svakodnevno stavljamo pred Božje lice i molimo za njih potrebne milosti. Hvala vama i vašim sestrama za molitve koje učite za nas. Nama je dragi Bog dao malo više materijalnog bogatstva nego drugima. Pa nam je i dužnost da pomažemo onima koji nemaju. Pa moramo, pa hajdemo vidjeti što su nam to pripremili. Pa idemo vidjeti.